na našem groblju u Kraljevoj Sutjesci. Prije početka svete mise izmolit ćemo pijelo za sve pokopane u ovom groblju. Molimo zajedno. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Iz dubine vapijem tebi, Gospodine. Iz dubine vapijem tebi. Goru Gospodnju. Tko može stajati na njegovom svetom mjestu? Odgovor je kategoričan. Onaj koji ima ruke nevine i srce čisto. Mi kršćani možemo preuzeti riječi ovoga psalma, jer smo i mi na putu kao hodočasnici prema svetom mjestu, prebivalištu Gospodnjem, prema nebeskom Jeruzalem. Ana Marija, ja ti vam je reći da ću imati lijepa imena na koja vama nikad neću zaboraviti ime njima, gledaj ime. Hvala svima vama koji ste danas došli, posebno onima koji su došli ovih dana iz daleka u svoj rodni kraj, u svoju Sutjesku, kako bi pohodili grobove svojih milih i pomolili se za njihove duše. Sretan povratak svima vama koji danas putujete na svoja odredišta. Neka vas, dragi Bog, čuva. Imamo jednu obavijest. Molim, ovako glasi, molim mještane koji nisu izmirili članarinu da to mogu ovdje učiniti na groblju. Isto tako, tko nije dao za jeseninu, može to učiniti ovdje, iza mise, kod gospodina Pere Rodana ili u crkvi kod Gvardijana. I na koncu, hvala fra Danimiru Pezaru koji je predvodio u svetu misu i pod njom propovjedao.